Policijska uprava Vukovarsko-Srijemska i ove godine, po četvrti put, u okviru obilježavanja memorijala 12 redarstvenika organizirala je malo nogometni turnir u spomen na svoje kolege poginule u Borovu selu 2. svibnja 1991. godine. Na turniru održanom u Retkovcima na igralištu nogometnog kluba Borac sudjelovale su momčadi 12 ustrojstvenih jedinica Policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. Svaka ekipa, simbolično, nosila je ime jednog poginulog redarstvenika. Kroz ovaj način prenosimo i na mlađe sjećanje na naše vitezove, naše poginule redarstvenike. A kroz ovo druženje želimo postići da se policajci između sebe uvezuju i međusobno izmjenjuju određena iskustva. Ne samo na onom dijelu stručnog gdje se sreću samo kroz poslovni dio, nego na ovaj jedan dio koji je malo opušteniji. Natjecanje je doista i proteklo u opuštenoj atmosferi, a rezultatska postignuća bila su ovom zgodom u drugom planu. U prvom je bilo očuvanje uspomene na 12-oricu heroja koji su ugradili živote u temelje neovisne Hrvatske. Već drugu godinu zaredom košarkaški klub Vinkovci se u suradnji s Vukovarsko-srijemskom županijom uključio u obilježavanje Europskoga tjedna. S ciljem popularizacije i omasovljenja košarkaškog sporta u Vinkovcima na središnjem vinkovačkom trgu Bana Josipa Šokčevića, članovi mlađih uzrasnih kategorija košarkaškog kluba Vinkovci, djevojčice i dječaci rođeni u razdoblju od 2005. do 2009. godine, svojim su sugrađanima na pokaznom treningu predstavili košarkaško umijeće i sve ono što su dosad naučili u klubskoj školi košarke. Pa evo, ovo je već druga godina zaredom kako košarkaški klub Vinkovci se zajedno sa županijom uključio obilježavanje Europskog tjedna koji se, kao što znamo, već 15. puta održava u županiji i drago nam je da ovu suradnju i obilježavanje tjedna možemo proširiti na sportske aktivnosti. Koristimo ovu priliku da pozovem svu djecu koji su zainteresirani da se priključe našim treninzima koja se odvijaju ili u popularno zvanoj 6. školi od 5:30 do 7 ili u ekonomskoj školi od 7 do 8 utorkom i četvrtkom.